voljeti drugoga je, znači, drugi je već, to je već određenje. To je već određenje, znači voljeti, iz moje perspektive, voljeti drugoga, to je bila neka, kako bi rekao, mene tu smeta ta zamjenica koja je zapravo kao, to je muški rod, ne? No, kad razmišljam o tome da li je ono čovjek, da li čovjek može biti žena ili da li žena može biti čovjek i gdje je zapravo ekvivalent riječi čovjek u ženskom rodu, ne? Znači to nema. To mi u našem jeziku zapravo uopće kao nemamo, ne? Imamo čovjek je imenica muškog roda, ne? I sad za jednu ženu govoriti iz pozicije muškog roda, to mi je potpuno besmisleno. Voljeti drugu, to bi bilo kao da sam drugotna. Ma dobro, ja nisam sad... Tako da bolje mi je voljeti drugog. Nisam u toj igri. Dobro. Nisam u toj igri riječi, nego voljeti. Šta znači voljeti? To je nešto najljepše zapravo kao što se nekom čovjeku ili jednoj ženi može dogoditi. Mislim, nema niš ljepše, nema niš jednostavnije. Da. Nemaš kaj. Nemaš brige. Mislim, ti sad kreneš, ali Filipe, ali ovo, ali ti si ovo, ali ti nisi ono, ali mi smo se dogovorili ovo, ali zašto si ti sada ovo, ti nisi ovo, mi smo se dogovorili ovo, a ti onda si napravio ovo. Zašto nisi bio tamo kada smo se dogovorili tamo? Zašto me nisi nazvao? I kući, ja tebi kažem, ja te volim. I šta sad? Mislim, ta ljubav... Mislim, ljubav ne može biti neka oznaka za toleranciju. I onda kaj? Ne može baš biti oznaka, baš tolerancija. Znači, volim te, pa ja mogu sve. Da. Ili ti voliš mene, pa možeš sve, ali... Pa dobro, iz ove egoistične pozicije, u stvari kad voliš, onda ti postaješ neki kompletni čovjek. Uvijek kad nisi u ljubavi, u stvari ti si neki svedeni mali robotić, obavljaš život. Onda ti postaješ kao taj, to je u tom smislu je to genijalno. Ja nekako pokušavam da to mislim da ne, vrlo često kad si onda u vezi, onda to u jednom trenu prestane pa počinje se baš igranje veze, ne? To je nekako kad ti neko oslobodi prostor da budeš najbolji šta možeš biti. Da. Da. Ali mislim, to je egoistična pozicija, ali ja mislim da su uvijek te egoistične najbolje i najzdravije prema drugome. Kužiš me? Da. Ne znam. Znači, gdje smo sad da izračunamo? Znači... Voljeti drugoga. Znači, ja idem prema... Meni je kao neki cilj da sam malograđanin. Da, a u stvari sam ja malograđanin. A ne, tebi je cilj prema egoizmu, ti ideš prema egoizmu. A ne, sad je druga tema. Uopće ne. Nego to mi je negdje... Dobro, nemoj da te ja zbunim. Ne, ovo je druga tema, ovo nema veze s tim. Lijepo. Nego mislim da je to negdje voljeti nekoga, u stvari bi bilo to da se to nekako nikad ne prekine. Jer uvijek se u vezama to dogodi i onda to prestane. Kako to, di to nestane, kužiš? Da možeš biti nekako najbolji mogući čovjek šta jesi s tom osobom. Da. Kužiš? Da.